Znanstvenici Zagrebačkog fakulteta šumarstva i drvne tehnologije u suradnji s tvrtkom Bijelin te kolegama s Osječkog građevinskog i arhitektonskog fakulteta proučavali su gradnju bungalova s inovativnim vanjskim i unutarnjim oblogama. Ideja je da koristimo hrastovine što je više moguće, jer je hrastovina naš najvrijedniji resurs. U Hrvatskoj je ima oko 20% od ukupne drvne mase, na razini Europske unije to je oko 10%, što je strahoviti potencijal. Mi međutim nismo htjeli ići raditi projekt, odnosno proizvode, namjenski od svježe sirovine, već od sirovine koja u tehnološkom smislu predstavlja višak, i toj sirovini smo htjeli dati novu namjenu. Tako da recimo zidne obloge s vanjske strane koje vidite su zapravo ostatak iz proizvodnje furnira. Radi se o vrhunskoj građi koja međutim kao takva do sad nije nalazila svoje mjesto na tržištu u formi gotovog proizvoda koji bi imao dugi vijek trajanja. Unutra ćete vidjeti isto tako zidne obloge koje su napravljene opet od hrastovine, relativno malih dimenzija, vrlo specifične teksture. S unutarnje strane smo koncipirali zidne obloge relativno malih dimenzija, dakle dužine 60 cm, širine od 7,5 do 30 da bismo postigli modularnost u 4 karakteristične klase. Dakle, to su elementi sa velikim udjelom bijeljike, zatim elementi sa kvrgama, špigl i velike diskoloracije. Jasen je izuzetno važan u ovom projektu zato jer smo željeli kombinirati one materijale koji trenutno relativno teško prolaze na tržištu, a imaju svoju vrijednost. Dakle, jasen ima izvrsna mehanička svojstva, za gradnju nije uobičajen, s njim se zapravo teško radi jer ima puno veću gustoću od četinjača. Međutim, on je ovdje odlično poslužio zato jer nam je bio dostupan i zato jer smo mu na taj način dali puno veću vrijednost na tržištu. Jasen je ugrađen u nosivi dio zida, dakle od jasena su napravljeni okviri, od jasena je napravljena cijela struktura, a onda je ta struktura oblagana klasičnim građevinskim pločama, tu nismo imali alternative, i u izolacijski sloj smo onda stavljali zapravo kombinaciju materijala, u pojedine dijelove klasičnu izolaciju od mineralne vune, a u druge dijelove zidova drvenu koru. Po središnjem dijelu zidova bungalova je raspoređena u biti kora, dok smo u rubni dijelove stavili kamenu vunu. Razlog je jednostavan, koru u biti imaju kao materijal koji koriste dalje za ogrjev, a nama je bila ona idealna za određivanje nekih toplinskih svojstva. Kamena vuna je tu u biti materijal koji je poznatih vrijednosti i u biti služi nam za usporedbu svojstva kore kao ispune i izolacijskog materijala sa kamenom vunom. Tokom samog procesa izrade ovog bungalova odrađeno je nekoliko niz mjerenja, pa smo tako mjerili toplinski tok, mjerili smo blower door test gdje smo gledali na koji način u biti cijela ova konstrukcija i kuća, kako je njegova zrakopropusnost, odnosno kako je sama izvedba, i u biti dobili smo jako dobre vrijednosti, jako dobre pokazatelje, i kao tako u biti smatramo da je kamena vuna nešto boljih svojstva od same kore, međutim kora je vrijedna daljnjih istraživanja. Što znači da znanstvenici moraju naći neko prirodno vezivo ili lijepilo kako se kora ne bi slijegala unutar zidova. Isto tako proučavaju inovativna ulazna vrata koja propuštaju vlagu, ali se ne deformiraju zbog posebnih premaza. Procijenili su i koliki je ugljični otisak proizvodnje ovakvog objekta. Ako gledate europski zeleni plan, ako gledate strategiju za šume na europskoj razini, ako gledate nacionalni plan prerade drva i proizvodnje namještaja ili S3 strategiju, svi izrijekom napominju da treba dati poticaj za razvoj proizvoda koji će dugo trajati.
To je bila zapravo glavna motivacija da radimo baš ovakve proizvode. Koncipirali smo ga i tako da on bude samodostatan. Dakle, na krovu su solarni paneli, kombiniramo proizvodnju energije sa baterijama, tako da bi on mogao biti i negdje izvan naselja gdje električna mreža nije dostupna. Iako je bungalov tek prototip, postoji veliki interes za njegovu proizvodnju. Za nekoliko tjedana znanstvenici će izračunati i okvirnu cijenu objekta. Projekt se provodi 2,5 godine, vrijedan je 5,5 milijuna eura, od čega je 3,5 iz operativnog programa konkurentnosti kohezija Europske unije.